građanima i slušateljima. Pravo ste, da, ovo je kampanja Svoje znanje da šteta bude manja u okviru projekta Na putu da smanjuje rizika od katastrofa. To je projekt koji provodi Ravnateljstvo civilne zaštite zajedno sa Agencijom za odgoj i obrazovanje. O rizicima koje se javljaju uslijed nama sve jasnijih klimatskih promjena i sve intenzivnijih katastrofa koje koji smo svi svaki dan. One su, kao što smo rekli, ne možemo znam kada će se dogoditi, ali što možemo u tim situacijama napraviti? Točno, one su nepredvidive, ali naš cilj je da iz nekog reaktivnog prođemo proaktivno, da zapravo educiramo se i da prevenciju dignemo na veći nivo, kako bi bili otporni kao društvo na budućem razvoju. Kako je procjena rizika evo, za ovo naše područje? Procjena rizika za svaka jedinica lokalne samouprave radi svoju procjenu rizika, a i lokalna regionalna. Dakle, naša županija, uglavnom smo u crvenom što se tiče požara, a ostalo je sa vrlo visokom vjerojatnošću i potresa i nismo na sreću sa poplavama. Nešto novo, relativno novo je i epidemije koje smo bili sad svjedoci ovih posljednjih godina. Da mi kao društvo postanemo otporniji na sve. Okej. Super. Evo i za kraj ću